Potpredsjednica naprednjaka Zorana Mihajlović kaže da iza napada na tu stranku i njenog predsjednika Aleksandra Vučića stoje političari i tajkuni koji su u sprezi i koji, kako navodi, iznajmljuju neke analitičare da kritikuju SNS. Ne želi da ih imenuje, ali pita da li ih plaća Miroslav Mišković. Potpredsjednica SNS-a reagovala je i na izjavu potpredsjednice socijalista Slavice Đukić-Dejanović, koja je rekla da je aktuelna vlada, vlada Ivice Dačića, i da će biti izbora ako on ne bude premijer. Ovo nije vlada Ivice Dačića, ovo je vlada Srbije. Mi nismo još uvek seli i dogovarali niti tačno kako će, znači postoji nekoliko različitih mogućnosti, kako će tačno izgledati koji resori, niti ko će da vodi te resore. Tako da sve ono što sada se pojavljuje u medijima iz dobro obaveštenih izvora, kako to obično biva, 99% prosto nije tako. Znači sledeće nedelje će se intenzivirati ti razgovori i onda ćemo i na sednici predsjedništva imati tačne imena.